Entuzijasti, inicijatori, pojedinci, udruge, institucije, pokretačke priče na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, u današnjoj emisiji Pokretači malo ćemo se educirati o Europskom tjednu kretanja. Evo, danas je posljednji dan. Inače, to je aktivnost u kojoj Kanižlićeva škola Požega sudjeluje već godinama. I danas od 8 sati, evo, učenici će krenuti u prirodu, svako će imati nekakvu svoju relaciju, pa će posjetiti vinograd Jurković, neki će ići na seoce, drugi će ići kod Svetog Vida i tako dalje, da ne nabrajam njihova odredišta. Uglavnom u 8 sati ekipe će biti spremne i uz pratnju Gorske službe spašavanja, evo, provešće jedan dan na otvorenom. Mi ćemo se, kao što sam rekla, u našoj emisiji malo educirati o Europskom tjednu kretanja i o aktivnostima koje se povodom toga provode u našoj Kanižlićevoj školi. Naše edukatorice će biti, da tako kažem, profesorica Valentina Čurčić i učiteljica Joana Marić, i slušamo ih nakon malo glazbe. Entuzijasti, inicijatori, pojedinci, udruge, institucije, pokretačke priče na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, evo u 8 sati Kanižlićeva škola Požega započinje sa svojim velikim projektom gdje će uz jedan izlet boraveći u prirodi obilježiti Europski tjedan kretanja. Idemo sve u detalje poslušati od učiteljice i voditeljice projekta Joane Marić. Sve vas srdačno pozdravljam ispred osnovne škole Antuna Kanižlića i kao voditeljica projekta Europski tjedan mobilnosti. Za slušatelje kojima je manje poznata ova kampanja, evo nekoliko kratkih informacija. Dakle, svake godine Europski tjedan kretanja održava se u istom periodu od 16. do 22. rujna i sastavljen je od 3 glavne komponente, a to su tjedan aktivnosti, zatim trajne mjere za uvođenje održive mobilnosti i kao centralna aktivnost je zadnji dan kampanje, to je 22. rujan i to je dan bez automobila. Inače, ove godine i mi smo se pridružili toj zadnjoj centralnoj aktivnosti 22. rujna. Svake godine Europski tjedan kretanja ima isti cilj, a to je potaknuti javnu svijest o potrebi akcije protiv smanjenja onečišćenja zraka, zatim način poboljšanja razine kvalitete života građana i tako dalje. Središnje teme akcije inače se usredotočuju na neki od aktualnih problema koji su povezani s održivom mobilnošću. A obzirom da je u protekle 2 godine svima dobro poznata pandemija bolesti COVID-19 zaustavila naša klasična druženja, slobodna kretanja i promijenila način života, upravo zbog toga ove godine promiče se ponovno međusobno povezivanje ljudi pod sloganom kombiniraj i kreći se. Naša škola već 8. godinu kroz europski pokret ukazuje na potrebu kombiniranja kretanja i učenja. Nama je sama ta izvanučionična nastava kao učiteljima, a isto tako i učenicima, iznimno važna u procesu poučavanja i djeca su pokazala da taj način poučavanja iznimno cijene, vole i jako dobro se u njemu snalaze, te jako dobro ostvaruju zadane ciljeve. Stoga, recimo, tijekom našeg božićnog sajma koji se održava svake godine u prosincu u dvorištu naše škole, prikupljamo financijska sredstva za potrebite učenike kako bi svi mogli ići na planirane terenske nastave. Svih ovih godina djelovali smo na promišljanje i o zdravlju, ali isto tako pokušavali smo upoznati učenike o lokalitetima zavičaja, ali i problemima lokalne zajednice, kojih naravno ima, te smo ih tijekom različitih aktivnosti i dalje redovito potičemo na njihovo promišljanje, na njihove ideje o tome što bi oni mogli učiniti i kako bi mogli pridonijeti poboljšanju u nekim dijelovima kada odrastu za svoj kraj. U knjizi Moja požeška sjećanja Julije Kempf piše: da, priroda je divna i otvorena knjiga mudrosti stvoriteljeve, a napredni pedagozi gledat će uvijek da svoje uzgajanike razumno upoznaju s njome
kao vrelom neiscrpive nauke, ljepote i dobrote. Ove godine uputit ćemo se upravo u tu divnu prirodu i to planinarskim pohodom prema povijesnim lokacijama Požeške gore, kao i prema ostalim lokacijama u samom gradu Požegi. Obzirom da nam je svima jako dobro poznato da planinarenje u našem gradu ima i dugu tradiciju, a isto tako i izvanredne uvjete za ostvarivanje ciljeva, time i djeluje nekoliko aktivnih planinarskih društava s kojima svake godine ostvarujemo iznimnu suradnju, kao i ove godine, pa im se i ovim putem zahvaljujem. Također zahvaljujem se i Gorskoj službi spašavanja Požega, koji su također sa svojim timovima svake godine, pa tako i ove, znači sa timovima spašavatelja, interventskim vozilima, medicinskom opremom, prate naš pohod. Za kraj nadamo se lijepom vremenu u prirodi i pokušat ćemo i mi, ali i vi kad boravite na svježem zraku razmišljati o našem okolišu i o kvaliteti zraka koje ostavljamo našim budućim generacijama. Hvala učiteljici Joani Marić. Evo, poželjet ćemo našim školarcima danas dobro vrijeme i da provedu jedan onako edukativan i zanimljiv dan, naravno boraveći u prirodi. Međutim, u sklopu ovog projekta Kanižlićeva škola Požega priprema još jednu zanimljivu aktivnost, a nju će nam nakon jednog glazbenog broja predstaviti profesorica Valentina Čurčić. Entuzijasti, inicijatori, pojedinci, udruge, institucije, pokretačke priče na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, današnju emisiju smo posvetili Kanižlićevoj školi i njihovom projektu gdje obilježavaju i sudjeluju u Europskom tjednu kretanja. Ove godine, osim aktivnosti gdje će učenici danas boraviti u prirodi i osim one edukacije koju su već proveli u školi, u sklopu projekta još će nešto, da tako kažem, odraditi. O čemu se konkretno radi? Evo, poslušat ćemo profesoricu Valentinu Čurčić. Ove ćemo godine naše obilježavanje Europskog tjedna kretanja hodanjem po Požeškoj gori i gradu oplemeniti jednom humanitarnom akcijom. Naime, priključit ćemo se svjetskoj kampanji Pokreni se za obroke koju su pokrenuli Marijini obroci kako bi pomogli djeci Etiopije. Nemir i rat u Etiopiji uzrokovali su gubitke zastrašujućih razmjera, čime su dodatno otežali živote najranjivijih skupina društva koje su i prethodno bile ugrožene i izrazito siromašne. Pa kako bi povećali svijest o zbivanjima na području Etiopije, unutar svog programa prehrane odlučili su pokrenuti kampanju Pokreni se za obroke. Marijini obroci Hrvatska pridružili su se kampanji čiji je cilj kretanjem i tjelovježbom skupiti 7153 prijeđenih kilometara, koliko nas dijeli od Hrvatske do Etiopije, i time djeci osigurati obroke u školama. Naša će se škola uključiti u ovu kampanju, te će učenici stoga svoje hodanje ove godine posvetiti djeci Etiopije. Prijavit ćemo se kao tim i bilježiti svoje metre i kilometre, jer svaki nas korak dovodi bliže cilju, a to je upravo tih 7153 prijeđena kilometra. Kampanja je zamišljena tako da nam u našem kretanju pomognu sponzori koji će svojim donacijama podržati naše postignute rezultate. Naši će učenici opet svaki za sebe za svaki svoj prijeđeni kilometar donirati 67 lipa, kolika je cijena jednog obroka. I zato pozivamo sve naše sugrađane da se priključe ovoj humanoj gesti i da sponzoriraju naše učenike i njihove prijeđene kilometre kako bismo zajedno pomogli onima najranjivijima, a to su upravo djeca. Kampanja Pokreni se za obroke traje od 19. rujna do 30. listopada 2022. godine, a u njoj mogu sudjelovati svi, bez obzira na razinu spremnosti, kondicije i svakodnevne aktivnosti. Pa zato bilo da hodate, trčite, vozite bicikl, plivate, plešete ili jednostavno jurite do posla ili škole, zabilježite prijeđenu udaljenost jer svaki nas korak dovodi bliže cilju. Možete se prijaviti u timu ili samostalno i početi bilježiti svoje metre i kilometre. Potražite i sponzore koji će podržati vaše postignute rezultate ili sami darujte od
od srca kako biste djeci osigurali topli obrok u školi. Zato sudjelujte i darujte djeci nadu, zabavu i tjelovježbu kako ćemo to učiniti i mi tijekom ovog dana obilježavanja Europskog tjedna kretanja. Dakle, i nadamo se da ćete se odazvati i da ćete sponzorirati i podržati našu djecu, dakle, nekakvim svojim donacijama kako bismo što prije postigli cilj i osigurali obroke što većem broju djece u ratom i nemirima ugroženoj Etiopiji. Što reći, dakle, bez obzira što danas završava Europski tjedan kretanja, u aktivnost o kojoj je Valentina pričala još uvijek se svi možete uključiti, pa ću vas pozvati da zapratite i Facebook stranicu Marijinih obroka. Znate dobro da je infocentar i u Kanižlićevoj školi i što se tiče Marijinih obroka, evo oni već godinama sudjeluju u tom velikom projektu i itekako su postali prepoznatljivi i ne samo na našem području, već diljem lijepe naše. Jednostavno, dobro je činiti dobro. Bilo je to sve u našoj današnjoj emisiji Pokretači. Pokretači. Četvrtkom na Laganini FM-u.